Danas ovdje u Zagrebu jeste, kako smo i najavili na našem saboru koji je održan 9. ovoga mjeseca, upravo na ovome mjestu, konsolidacija stranke terena, početak jednog ozbiljnog pristupa i rada sukladno aktualnom trenutku u kojem se hrvatsko društvo i hrvatska država nalazi, gdje Domovinski pokret definitivno, kako sam govorio na saboru, ima ogromnu odgovornost koja proizlazi iz pozicija i rezultata ostvarenih na svim izborima do sada i možda još i više iz svega onoga što hrvatski narod, građani Republike Hrvatske očekuju od nas. Za prvu postaju svoga puta, obilaska terena, smo odabrali upravo našu najjaču stranačku organizaciju, organizaciju grada Zagreba, organizaciju koja se može pohvaliti sa 19.10.1473 člana. Ovdje, kao što vidite, ima nas jedan značajan broj ljudi koji zapravo predstavljaju perjanicu te organizacije uz saborske zastupnike, jednako tako vijećnike s područja grada Zagreba, od mjesnih odbora do, na kraju krajeva, samih članova skupštine. I to je priča koju smo htjeli poslati sa ovim današnjim susretom i radnim dijelom kojeg ćemo imati iza ovoga obraćanja. Smo tu da smo jaki, da smo otvoreni, da smo došli ne biti samo jedna stranka u nizu, nego doista, kako nam naslov kaže, Domovinski pokret, pokrenut ćemo stvari jer osjećamo da je 2021. godina za Hrvatsku prijelomna godina, da je 30 godina od Domovinskog rata i 91. godine jasno da stvari u ovoj državi idu sasvim pogrešnim pravcem, a upravo ljudi koji su okupljeni u Domovinskom pokretu, koji su i do sad komunicirali vrijednosti da je hrvatski narod i hrvatska država iznad svakog od nas ponaosob, iznad svake stranke, su vrijednosti koje nas okupljaju, na kojima ćemo inzistirati, jer sam sasvim siguran da ćete nas od današnjeg dana u buduće prepoznavati po tome što interes svoga naroda i svoje države stavljamo na prvo mjesto, a onda tek razmišljamo o drugim stvarima, pojedincima, politikama, koalicijama itd. Evo, ja bih toliko ovom prigodom. Jedan, krećemo od juga, polako prema sjeveru, dakle sam jug Hrvatske, Dubrovačka županija, Splitsko-dalmatinska županija. Krećemo s konsolidacijom terena, utvrđivanjem realnog stanja, znači od nas nećete čuti komunikaciju o 220.000 famoznih članova. Dakle, svaki član nam je izuzetno bitan, ne želimo ga omalovažiti sa napuhivanjem brojki, jer doista vjerujemo u svoje članstvo, u svakog čovjeka koji je sa nama, u njegove vrijednosti, i ne bojimo se tih brojki, jer doista držimo da je snaga malih naroda, malih država u pojedincu. Svaki naš građanin, pripadnik hrvatskog naroda, je za nas vrijedno za sebe, jednako tako naš stranački kolega, i to je osnova na kojoj gradimo priču. Nema megalomanije, nema nekakvih nerealnih ambicija, nema kula na pjesku. Član po član, selo po selo, grad po grad, i kako nam dragi Bog da, kako se sami napravimo, tako će biti.